koji će kaže? Evo tu, stani. Tu. Kure, vojska se nikad ne zaboravio. Znači, to stavam govorit cijeli dan. Crta, crveno, bijelo, plavo. Prema mišljenju, da ne zapreće, padnju crta crno. Smjer istoka, područje s vaše desne strane, te je dobro ukopan i spreman odbiti napad naših snaga. Na objektu pas nalazi se neprijatelj jačine jednog motoriziranog voda. Jedan teški stronica sa MITV-a. U ovom trenutku, s vaše lijeve strane, smjeru zapada, satinski tim provodi selektivno čistiti. Borba u urbanom okruženju provodi se kroz sljedeće korake. Prvi korak, nasilni ulazak na objekt koji možemo biti sa MITV-om. Moramo za... Timovi vrše prebacivanje do zgrada. Zaštitu pripadnika u vozilu, dok je nedostatak otežano orijentiranje pripadnika kod iskušavanja. Čišćenje objekta vodi se istim načelima, kao i probijanje objekta, dok objekt nije u potpunosti osiguran. Rizik je umanjen korištenjem teških stronica na vozilima. Cijevanje neprijatelja sa objekta. Tijekom provedbe operacije, cilj je neprijatelju nametnuti više dilema istovremeno, kako bi ga što ranije doveli u opštenu stanje pomoći. Jednom kada fizički se osvoji objekt, nastavlja se čišćenje unutar samom objekta pas, neutralizirajući neprijatelj. Obje strane je provelo združenu vježbu ovdje na terenu na vojnom poligonu u Gašinci. Proveli smo određene taktičke zadaće proboja zapreka, manevra i čišćenje samog objekta. Bila je izazovna obuka kroz zadnjih dva tjedna da bi pripremili ovu završnu vježbu. Tako da bilateralna suradnja je izrazito bitna članica NATO-a da bi se uspostavila ova razina obuka. Da bi se ostvarili ovakvi realistični uvjeti u kojima mi provodimo našu redovnu obuku, znači da bi bili što bliže nekim realnim uvjetima da bi izazvali određeni. Look, as Ambassador, I just want to reflect that defence and security cooperation is perhaps one of the most important areas of collaboration between the UK and Croatia. Russia's brought war again to our continent. Ukraine's about 600 kilometres that way. And the two governments are working really close together, both.